Dobar vam dan, poštovani gledatelji, pratite dobre priče iz Osječko-baranjske županije. Još nas samo nekoliko dana dijeli od Hedonista, festivala koji na doista poseban način priča priču o našoj lijepoj Slavoniji i Baranji. Što nas sve očekuje na novom izdanju festivala u Tvrđi i tko nam sve i kada dolazi u goste, znaju mu i današnji gosti, direktorica turističke zajednice Ivana Jurić. Dobar dan. Dobar dan. I stručni savjetnik turističke zajednice Mislav Matišić. Lijep pozdrav. Dobar dan. Znamo koliko je hedonista dobra priča, no evo, za one koji to još ne znaju, što zapravo možemo očekivati? Možemo očekivati iznenađenja kao i svake godine. Program koji je stvarno pun hedonizma u svakom smislu, i od zdravog hedonizma i od mudrog hedonizma pa sve do onog zabavnog koji je vezan i uz enogastro, kraft pive i sve ostalo. Brojne koncerte, puno pozornica, puno različitih glazbenih i umjetničkih priča, programa za djecu i prikaz sve onoga što na neki način zajednica ovdje stvara tijekom cijele godine. Nam je uvijek drago kad nam vi dođete u goste, jer to onda znači da ćemo pričati o lijepim stvarima, o lijepoj papici, jelu, pićima, vinima. Program imate, nas možete provesti, dakle, od 6. listopada na dan otvorenja pa do 8. Evo ćemo po dan, Može. Evo, krećemo, znači, 6.10. u petak sa 17 sati, znači, kreću programi. Programi većina traje od 17 do 2 sata ujutro, no dio kreće ranije i završava nešto ranije. Pa tako nam Art Livada, koja se nalazi na livadi koja je uz zgradu koja gleda u biti na srednjoškolsko igralište, znači do zgrada rektorata, udruge Rear, Partviš, Slama, stvaraju program za djecu već od 15 sati. Znači to su od likovnih radionica, izložbi, glazbenih programa koji kreću od 19 sati, brojnih, tu su izložbe skulptura, slame, kao i kreativni sajam koji u biti kreće u subotu 7.10. Zatim se krećemo polako Tvrđom i ulazimo kroz hedonistički portal koji se nalazi na rondelu učenika, osječkih učenika, da tako kažemo. Ulazimo u zonu matematičke gimnazije. U matematičkoj gimnaziji nas čeka esekeraonica. Znači, to je jedan prostor u kojem se ne sekirate, ne brinete se, već se prepustite učenju o Osijeku, esekerskim riječima, ali testirate znanje i o lega izrazima i sve to skupa stavljate na slikarsko platno. To radimo u suradnji s udrugom Likar i zovemo to atelje osječkih priča. Atelje zato što testira se vaše znanje, simboli, i to se prenosi onda na platno. Jedno zanimljivo dvorište koje će stvarno biti oplemenjeno. I dalje se onda s jedne strane, ako idemo na lijevo, idemo gdje? Na Dernek. Odmah s jezičnih vježbi na Dernek. Pa svako radi svoj krug. Svako radi svoj krug, ali u principu time sve one željne taburaške glazbe i onog što Slavonija i Baranja je u percepciji ostatka Hrvatske, da imamo i taj dio u Tvrđi. Cilj nam je obuhvatiti što više različitih glazbenih žanrova, da stvarno možemo reći da su sve generacije došle na svoje, pa tako je na Derneku taburaška glazba, na drugim stejđevima će biti od funka, roka, popa, džeza, i u principu nitko se do repa, niko se neće moći pobuniti da nešto nije bilo za njega ili za te vrste publike. Sa Derneka, Dernek je onako malo izoliran, ne može sad baš, Dernek mora biti malo u nekom svom dijelu. Gdje se nalazi samo? Kod Slavonske kuće, znači u tom Sokaku. Tamo je znači partije.
Tamo je Partina Slavonski. Mislim, Partina po cijeloj tvrđi, ali tamo je Partina Slavonski. Pa što i naziv kaže. Da, jedan od, u biti smo pokušali sve identitete Slavonije i Baranje staviti na jedno mjesto. Mm-hmm. A normalno da ne možemo bez tog identiteta koji je vezan uz tambure, uz rakiju, uz druženje, uz fiš, uz perkelt i sve ono što je živo u ovom prostoru tijekom cijele godine. Jasno, da. I onda idemo s Derneka. U vinograd. U vinograd. Vinograd, najbolji slavonski, barenski, srijemski vinari po već klasičnom principu, s tim da otvaramo novu poziciju. To je trg ispred crkve Svetog Mihovila, koji će postati ne samo vinski trg, nego vinograd u malom. Nekako, ako samo smijem reći, zapostavljen trg što se tiče tih nekih događaja. U redu, naravno, tvrđa je 3 godine bila bez nekih događanja, ali inače kada bi se radilo, nekako bi ga se malo i zanemarilo. Pa evo, lijepo što ispravljate tu nepravdu. To bio je bio parking prostor. Ali bio je parking prostor nekada, mislim, i to treba upravo imati to, u vidu. Da. Tako da se to mijenja i s te strane je i naša nekakva radost da ga oplemenimo sa sadržajem koje, evo, vino se jako dobro povezuje i sa misom. Tako da ćemo imati misna vina između ostalog koji će se tu prezentirati. To su sva naša vinogorja. Tako je. Znači, Slavonija i Podunavlje, to su dvije glavne vinske regije. Tu je također i još jedan od pozornica. Tako su tu s nama Elektrikon, Tihomir Popasanović, jedan vrlo poznat glazbenik. Tihomir Popasanović dolazi. Da. Ozbiljno. Odlično. Evo, ja sam jedan veliki obožavatelj, ovo mi je prva informacija, pa pozivam gledatelje da mi se pridruže ako žele vidjeti kako ja to plešem. Ako žele tome svjedočiti u živo. Oni sviraju inače sa grupom Time. I supruga mu je inače iz Osijeka, što mislim da puno ljudi ne zna. Makedonac, vode u Osijek. Tako je. Makedonac koji je ljubitelj vina i zna i crowd hackera. Tako da nas je više puta nazvao i pitao, hoće biti ova vinarija. Njemu smo morali posebno program obilaska vinarija organizirati, što nas naravno veseli. Neko on je ipak legenda koja to doista i zaslužuje. Njemu će se pridružiti i pretpostavljam i drugi glazbenici, umjetnici, izvođači. Tako je. Moreno, sing song. To će biti onako. To su još neka imena poznata osječkoj publici. Tako. Uvijek rado viđena i slušana. Gdje onda putujemo? Potvrđi dalje koja je sljedeća stanica. Možemo ići u dvorište. U dvorište Prehrambeno-tehnološkog fakulteta. Tu će biti In the Sofa, poznata po svojoj čilo opuštenoj atmosferi. S nama su DJ Ješ, Pips, dan poslije. Također 3 DJ-a. Tu je s druge strane chill zone je dječja radionica koju radimo u suradnji sa udrugom Breza, ali i drugim partnerima, gdje ćemo imati od 16 do 19 sati brojne programe za djecu, od oslikavanja plašteva do izrade onih kuglica za ptice sa sjemenjem, zatim izrade svijeća, ali evo, bit će za svakog po nešto i od tamo, znači, to je jedan onako malo intimniji kutak, ajmo reći, s jedne strane za djecu i za opuštanje roditelja također i svih onih koji se vole sofisticirati i onda sa Svetog Mihovila paralelno uz umjetnost svjetla, odnosno kuće svjetla koje prate cijeli program. Znači, suradnje su sa umjetnicima iz Mađarske koje opet osvjetljavaju prostor. Imali priliku na festivalu Monarhije vidjeti. Tako, imali smo priliku to vidjeti na svakom hedonistu do sada. To su evo umjetnici s kojima u biti jako dugo surađujemo. 2013. godine smo prvi put imali program s njima na večeri vina i umjetnosti i evo, u biti je Monarhija je pokazala jednu moć koja ima svjetlo, pogotovo na tvrđi koja je danas obnovljena. Ovo će biti jedno malo drugačije, nježnije da tako kažem, izdanje umjetnosti svjetla koje će spajati sve programe koji teku uz tvrđu. Spomenuli smo
novo obnovljenu tvrđu i Festival Monarhija koji na neki način i pokazao za one koji 3 godine jel, su zaboravili naše vizure, premda je tvrđu doista nemoguće zaboraviti. Ukomponirali ste dakle sve to u priču o identitetu, priču o prošlosti i o baštini. Pretpostavljam da su tu i baštinske ustanove sudjelovale kao i svaki put u organizaciji. Koliko vam je važna ta jedna potpora svih tih ustanova koje na najbolji mogući način pokazuju što je to tvrđa danas? Apsolutno je i na neki način ovo nije samo suradnja sa baštinskim ustanovama, već svim onima koji kreiraju jedan turistički, umjetnički, kulturni sadržaj tijekom cijele godine. Muzej Slavonije i Arheološki muzej će tom prigodom biti otvoreni do 20 sati. A ono što nas čini posebno sretnim je što nam se u sam program uključila glazbena škola. Glazbena škola će imati koncerte po stubištu, u dvorištu, sa prozora. Tako da će biti divno slušati ih, znači u petak 18.30 sati. Bit će tu i vježbanje na prozorima sa razglasom, tako da će oplemeniti taj cijeli prostor sa jednom malo drugačijim tonalitetima, znači klasične glazbe koja će oplemeniti centar tvrđe. Mislim, bit će to sinestezija zvuka, boje, važne reći, mirisa i okusa. One gastro dio nas posebno veseli. Što ćemo sve moći pojesti, probati? Prije gastro dijela uvijek treba popiti nešto za zdravlje. Tako da, evo, ako možemo nastaviti, ako krećemo prema istoku od Svetog Mihovila, naletit ćemo na Labos, naše proizvođače žestica od naravno nezostavnih rakija, džinova do prvog hrvatskog viskija i Planinkovce, na primjer. Možda malo ljudi zna da ekipa iz podnošija Krndije je napravila, osim što radi dobre džinove, rade i Planinkovac. Što se tiče hrane, bit će vrlo raznovrsna i gledali smo na to da opet zadovoljimo što širi spektar i one koji vole street food i slatko i slano i hamburgere i sendviče, ali da imamo i što više naših prepoznatljivih jela, tako da u Derneku će biti fiša, perkelta od divljači, od ribe, šarana na rašljama, ali imat ćemo i u tom kutku Franjevačke gdje će biti kombinacija street fooda i bircusa, odnosno ponude piva, kraft piva slavonskih pivara. Imat ćemo čardu baranju gdje ćemo opet ono što uvijek nastojimo prikazati, izvući jela koja se ne mogu samo tako pronaći, kao što su ovčji paprikaš, grah u čupu ili jelo od suhe ribe i krumpira, kako god to izgledalo. Ali to su jela i tamo ćemo i prikazati malo kako je to izgledalo nekadašnjim baranskim čardama, bircuzima. Hoće li moći posjetitelji se možda i okušati? Primiti se kuhače pa možda pomoći majstorima ili ćemo to ipak ostaviti? To mogu na mjesecu baranske kuhinje, ali aha, na hedonistu za sada mogu kušati. Hedonizirati. Tako je. Da, tu se samo uživa, ništa se ne radi. Tako je. Koja su to neka jela? Mislim, svaki put kada odemo u Baranju na neku od manifestacija koju djelomično organizira i turistička zajednica Osječko-baranjske uz sve baranjske turističke zajednice, koja ste evo nastojali oteti zaboravu, tako reći. Možda da navedemo ili izdvojimo neka koja bi iznenadila, evo, goste. Pa, to smo krenuli s time upravo putem projekta Mjesec baranjske kuhinje koji se sad događa po drugi puta, nastaje u koroni, gdje smo u malim radionicama htjeli izvući upravo na malim OPG-ima jela koji dan danas postoje u Baranji, ali nisu u restoranima. U forsiranju graha u čupu mislim da smo uspjeli u tome, ipak je sve više. Totalno je bio zaboravljen. Ovčji paprikaš je jelo koje je bilo jedno najsvećanijih. Nema ga nigdje. Da. Da se razumije, u dijelu ljudi možda i smeta. Nisu svi navikli na ovaj, jela od ovce. Nitko nije tvrdio da nam je lagana ovaj, i laka kuhinja. To će odmah ovaj, za sve koji misle da... To apsolutno da. Međutim, bogatstvo naše gastronomije je toliko veliko i jela koja dan danas žive kao jela od tijesta. Među ljudima dosta, neka su sve više konačno u restoranima kao taške, o nekima kao što su zavezanci koji će se raditi na mjesecu baranjske kuhinje se i dalje malo zna. I prostora tu za rad je puno na svim razinama, što bi se reklo, od lokalne, regionalne, pa i do raznih, ako ćemo gledati, od znanstvene zajednice do restorana, do malih OPG-ova, a na nama je da to pokušamo nekako zapakirati i prezentirati kad god možemo. Zato je tu, barem u malom obujmu, čarda Baranja.
Ako smijem samo nadati, pardon, znači to je baza onoga što svi koriste za gourmet kuhinju. I ako se vratimo 5 koraka unutrag i krenemo sa tim jelima koji su danas najviše na cijeni, onda možemo doći do prave gourmet ponude, znači koja uvijek prezentira nešto što je malo drugačije. Ono što je nama, recimo, se pokazalo kao hit radionica 2021. je bila radionica gdje se pripravljao gulaš od golubova. I kuhari koji su bili tamo su ostali oduševljeni koliko je to bilo fino. Mislim, ovako zvuči malo rubno, ali evo, mislim, vjerujemo da u bilo kojem Michelinovom restoranu bi to bilo jelo koje se jako cijeni. Tako da. Jer golubovi su nekoć uzgajani ciljano za prehranu, znači ne gradski, nego na selima. Znači, tako je, i vrhunski kuhari mogu učiti od naših baka. Tako je. I uče uvijek. I uče uvijek i tako se i vraćaju. Mislim, to je globalno baza, ti nekakve lokalni proizvodi, neka vrsta iskrene kuhinje, da tako kažemo, koja je bazna. Kuhinje, da. Autentično, dakle, sve kreće. Malo smo se izgubili u bespućima i dvorištima. Baranje, malo smo skočili do Baranje, ali baš zato što na Hedonistu uvijek dovedete i Baranju, ne samo Baranju i Đakovštinu, bude tu i Miholjštine, apsolutno čitave županije i susjednih, naravno, županija, jer sve je to naša Slavonija, Baranja i Srijem. Još smo u tvrđi, još ima tu puno toga što možemo otkriti. Nakon kuhinje, što nam slijedi? Slušamo dobru glazbu. Idemo u dvorište rektorata. U dvorište rektorata se nalazi 5. sajam gramofonskih ploča u organizaciji udruge Volim gramofonske ploče. Izuzetna nam je čast da su se oni pridružili, su se odazvali pozivu i ušli u hedonist, jer svaki dobar hedonist zna koliko je glazba važna u životu i evo, oni su se stvarno pokazali kao lijepa puzla u cijeloj ovoj hedonističkoj priči. U dvorište okupiraju zajedno sa Draženom Dragušicom, odnosno njegovim konceptom osječke glazbe. Pa ćemo uz DJ-eve koji su na pločama i naravno mogućnost da se kupe ploče, moći slušati recimo i Lavine. Za naše mlađe gledatelje, odnosno puno mlađe recimo, da kažemo, Lavine doista jedan evergreen kada su u pitanju osječki bendovi 60-ih, 70-ih godina, ali ono što je važno reći je da još uvijek nastupaju. I evo, sada jedna prilika, možda da ih predstavimo u 2-3 rečenice, tko su zapravo Lavine. Oni u biti rijetko nastupaju, ali evo, poznaćemo stvarno i mlađe i starije, nek stariji područje mlađe, ali svakako dođu na taj stage i otkriju što sve Lavine jesu. Tu je i Crni Petar između ostalog koji nastupa, Benjamin Lamza Quintet i Dintriga. I to su sve glazbenici koji u biti su bili i jesu dio osječke prošlosti, ali i sadašnjosti, pa i budućnosti na kraju krajeva. Tako da imamo od onih koji su nastupali 60-ih, 70-ih, pa 80-ih i evo danas poput Benjamina Lamze koji je mlađa generacija, ali Intriga koja je iz 80-ih došla u isto ovo vrijeme i stvara opet novu glazbu. Tako da je to isto jedna posebna osječka priča koja priča opet o toj baštini glazbenoj Osijeka i mislim da će to biti prava poslastica uz velike imena koja nastupaju i na pozornici koja je u zbircu za Street Food. Da, ipak su neki od njih nastupali i sa našim Kićem koji će, nadam se, dobiti uskoro ulicu Trg u Osijeku. Glazba, kuhinja, vina, što nam je još ostalo da nismo pokrili, jer moguće da smo nešto zaboravili. Kviz. Tako je. Dolaze nam gosti, jedan od najpoznatijih, ako ne i najpoznatiji kvizaš u Hrvatskoj. Hedonist. Inače, već smo ga imali priliku ugostiti, ako se ne varam. I ko jednom dođe, uvijek se naravno vrati. Dejan Kotiga. Slavonski zet. Da. Slavonski zet. Što nam je Dejan pripremio? Što možemo očekivati? Pripremio je kviz koji
je se rasprodao, znači 50 ekipa manje od 5 sati, što je stvarno bilo i za nas iznenađujuće. Znam, znači, zakasnila sam na prijave. 250 sretnika i sretnica će moći uživati na kvizu, što ne znači da će, neće se moći pratiti. Aha, možemo biti publika, odlično, baš mi je drago. Ovo je samo poticaj da proširimo i da možda oborimo neke rekorde u budućnosti. Ali mislim da će to biti dobra runda kviza koji će biti odmah u petak, prvi dan u 18 sati na Trgu Vatroslava Lisinskog. Znači ima dosta mjesta za publiku. I iako ljudi misle da će biti hedonistička pitanja, bit će to opća pitanja. Neće Dejan nikoga štediti. Neće nikog štediti, dva kruga. Okay. Ko preživi, pričat će. Okay. Hoće li biti, mislim, znam da ne smijete otkrivati pitanja, ali hoće li biti možda lokalizirana s obzirom na ambijent? Ili... Ima svu slobodu on kao, kao slobodni umjetnik. Ovaj. Dobro, mislim, možemo malo ponoviti nešto o istarskoj prošlosti, povijesti, ali ako smo već u... Definitivno je, mislim, reći da je riječ o manifestaciji važno istaknuti koja prelazi uže regionalne okvire, dolaze turisti ne samo iz Hrvatske i susjednih zemalja, već i možda čak i Poljske, Češke, Njemačke. Je li doista hedonist prerastao te jedne okvire da možemo reći i za strane goste da će doći na hedonist i da im je jasno ono što manifestacija nudi? Da, no još uvijek smo gabaritima, znači gostiju koji su s jedne strane ovdje, pa je to dodatni veliki sadržaj koji njima ostaje u sjećanju pa se onda drugi put vraćaju. I gosti koji su iz susjednih regija, iz Mađarske, Srbije, Bosne i Hercegovine. S tim da dovodimo ovom prilikom i grupu i agencija i novinara iz Slovenije, ali iz Hrvatske, tako da imamo još i drugi gostiju koji su nam tu. Tako da grad je krcat i pun, tako da rast hedonista prati pomalo i rast smještajnih kapaciteta i veselimo se posebno rastu toga u narednih par godina jer to znači da i mi se možemo više širiti. Uvijek volimo čuti dobre brojke, a naravno to uz naše dobre priče. Raste broj gostiju iz godine u godinu, to već i ptice na grani znaju. No, ajmo biti konkretni, noćenja, dolasci, kako to izgleda u ovih prvih 8-9 mjeseci? Pa da nam je neko rekao da ćemo krajem 9. mjeseca doći do 200.000 noćenja prije par godina, mislim da bismo se dobro nasmijali. Prošla godina je bila rekordna, ova će vjerojatno biti još rekordnija od prošle, jer su noćenja porasla otprilike 15%, kao i dolasci 12-13%. I ono što nas veseli je porast stranih turista. Mm-hmm. Po prvi puta je u srpnju bilo više stranih turista nego domaćih i taj trend se nastavio u kolovozu i u rujnu. Tako da, općenito je bilo 60% domaćih, 40% stranih. To se mijenja i ne bi se čunio da iduće godine bude čak i izjednačeno. Osijek je ove godine dosta rastao, što se najviše i vidi jer je najveći centar s najviše kreveta. I možemo biti jako sretni što ta krivulja koja je nekad bila proljeće, jesen, sada se gubi i ljeto je posebice ove godine jako raslo. I uvijek nastojimo pohvaliti tu i naše sve ljude koji rade u turizmu, jer izdržati tempo od proljeća do jeseni, kogod ima ugostiteljstvo, restoran, smještaj, stvarno kapa do poda, jer nije kao na moru da ovdje sezona puno duže traje, očigledno će trajati sve duže i duže. Tako da ta ljetna rupa nestaje. Srpanj i kolovoz su ove godine bili mjeseci sa najviše noćenja. Tako da evo, jedino što možemo reći da će rujan sad ih nadmašiti, kao što to obično i bude. Rujan i listopad budu jako dobri mjeseci. A naravno, sve to zahvaljujući ovakvim manifestacijama. Što biste vi evo osobno htjeli da svaki posjetitelj i novi i stari ponese kući nakon 3 dana hedonista? Doživljaj, emociju i stvarno se pokazalo da je hedonist ne samo kao događaj, već cijela priča koju stvaramo i sa tim brendom Hedonist Croatia Viz iz Slavonije i Baranja koju komuniciramo tijekom cijele godine stvarno izaziva radost s jedne strane,
Ali evo, dobijemo stvarno jako puno pohvala na, i na nacionalnoj razini na tu cijelu priču koju stvaramo. Hedonic je jedan od ključnih proizvoda brand platforme. Znači, on, brand platforma je cjelogodišnji projekt koji onda ima svoje vertikalne izdanke, a hedonist kao event je vatromet svega ono što. Slavonija je i odličan instrument za promjenu percepcije destinacije. Znači, ne samo s boravkom na hedonistu, već ono što nam je iznimno važno, na čemu smo zahvalni, a to je suradnja sa medijima. Jer mediji šalju jednu malo drugačiju sliku iz Slavonije i Baranje, što je u interesu cijeloj zajednici. Tako mi da se uopće ne bunimo doći, otići na hedonist i malo uživati. Nama to doista, evo, osobno u svoje ime mogu reći, a i u ime kolega, nikada nije bio problem, da pače. Uvijek smo se rado odazvali svakom pozivu, a tako će biti i ovoga puta. Hvala vam na dolasku. Hvala, a za drugi put ćemo još najaviti koji glazbenici dolaze još na sam događaj. Hoćemo li to ostaviti za iznenađenje ili ćemo? Može. Dobro. Može, evo reći ćemo samo da je Darko Rundek s nama, ali neki još drugi. Meni dovoljno, a pretpostavljam i našim gledateljima. I Vojkove za mlađe. I Vojkove. Evo, nije nam bilo dovoljno ni ovih 20 minuta da kažemo što nam sve donosi hedonist. Ponovit ćemo, evo, Vojkove za mlađe, Darko Rundek, ne moram reći apsolutno ništa više. Hvala vam, dragi gledatelji, vidimo se na hedonistu. Lijep pozdrav!